Dobro vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalističko istraživanje nad 36-godišnjim hrvatskim državljaninom osumnjičenim za gospodarski kriminal. Djeca s lovcima u prirodi, naziv je projekta kojeg Vukovarsko-srijemska županija još od 2019. godine provodi u suradnji s lovačkim udrugama te školama i vrtićima, a danas su ponešto o divljim životinjama i aktivnostima koje lovci provode u prirodi naučila i djeca iz dječjeg vrtića Eden iz Vinkovaca. Uskoro počinje uređenje dvorišta dječjeg vrtića Pčelica kojeg pohađa 80-ak mališana. Radit će se dio nove ograde što je i završni dio uređenja vanjskog dijela nakon energetske obnove odrađene 2018. godine. Novoimenovani veleposlanik Republike Iran u Hrvatskoj za svoj prvi nastupni posjet izabrao je grad Vukovar. Posjetio je nekoliko lokacija u gradu, a sastao se i s vukovarskim gradonačelnikom u gradskoj upravi. Vlada u drugo saborsko čitanje šalje novi set poreznih izmjena koji bi trebao građanima povećati plaće, rekao je danas u uvodu vladine sjednice premijer Andrej Plenković i pozvao gradove i općine da iskoriste nove propise. Predloženim izmjenama će se među ostalim ukinuti prirez porezu na dohodak, povećati prag za primjenu više stope poreza na dohodak te povećati osobni odbitak. Premijer je ustvrdio da vlada nastavlja s reformama kojima je cilj povećati plaće građanima, osobito onima s najmanjim primanjima, očuvati gospodarstvo u uvjetima krize i ojačati poreznu autonomiju općina i gradova kako bi se povećao standard građana. Drugo čitanje izmjena 9 zakona iz najnovije kruga porezne reforme će, kako je najavio, u Saboru biti vrlo brzo, a sve izmjene trebale bi stupiti na snagu 1. siječnja iduće godine. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalističko istraživanje nad 36-godišnjim hrvatskim državljaninom zbog sumnje da je počinio kaznena djela, zlouporaba povjerenja u gospodarskom poslovanju, povreda obveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga i povreda dužnosti u slučaju gubitka, prezaduženosti ili nesposobnosti za plaćanje. Osumnjičenik je u razdoblju od 2019. do 2021. godine kao osnivač i jedini član uprave jedne tvrtke iz Županje koja je sada brisana u više navrata i bez postojeće pravne osnove sa žiro računa društva na šalteru banke kao i putem bankovnih uređaja za isplatu podizao gotovinske novčane iznose koje je u poslovnim knjigama prikazivao kao pozajmice. Takvim zlouporabama u gospodarskom poslovanju pribavio je sebi nepripadnu imovinsku korist od oko 75.000 eura. Kriminalističkim istraživanjem je utvrđeno i da osumnjičenik nije podnio prijedlog za otvaranje stečajnog postupka te nije propisno vodio poslovnu dokumentaciju. Policija će, izvijestili su nadležnom državnom odvjetništvu, dostaviti posebno izvješće. Djeca s lovcima u prirodi. Naziv je to projekta kojega Vukovarsko-srijemska županija još od 2019. godine provodi u suradnji s lovačkim udrugama te školama i vrtićima. Osnovni cilj je djeci približiti lovstvo, boravak u šumi, podučiti ih o šumskim životinjama te ih od najranijeg doba osvijestiti o potrebi čuvanja prirode i okoliša. U projekt je uključeno 9 lovačkih društava koja su dobila i ploče na kojima piše da su lovci prijatelji djeca, a danas su ponešto o divljim životinjama i aktivnostima koje lovci provode u prirodi naučila i djeca iz dječjeg vrtića Eden iz Vinkovaca. Kako izgleda fazan, što jede, kako se ponašati ako se u šumi naiđe na divlju svinju, jesu li lisice opasne i koliko brzo lete jastrebovi. O svim čarima, no i opasnostima šume i divljih životinja, ovi mališani naučili su iz prve ruke od lovaca. Koje životinje žive u šumi?
Lisica, jelen, ješ. Djeca su oduševljena, sviđa im se u prirodi, maknuli smo ih od ekrana, učimo ih o važnosti brige za prirodu, o životinjama. Projekt Djeca s lovcima u prirodi Vukovarsko-srijemska županija provodi od 2019. godine. Privremeno ih je zaustavila pandemija, no susreti lovaca i djece ponovno su intenzivirani od 2022. godine. Od tada je lovačke udruge posjetilo 1600 djece. Želja županije upravnog odjela je nekako približiti djeci prirodu, šumu, životinje i sve što ima vezano za očuvanje naše prirode, naše bogatstva šuma. A tko najbolje može sve ove teme približiti djeci nego lovci? Kakvi su lovci? Dobri. Zašto? Zato što čuvaju životinje. Često su pitanja vezana za lisice, onda ja njima to malo više pojasnim zašto je bitno ne dirati grabežljivu divljač, koje sve bolesti mogu ta divljač prenijeti. Iako ih javnost negativno percipira i uglavnom njihov zanat pojednostavljuje na ubijanje životinja, lovci su najmanje ubojice, ističu. Zato im je želja edukacijom najmlađih žitelja županije promijeniti stereotipe koji o njima vladaju. Lovstvo je nauka. Lovstvo je nauka, uz tu nauku to je jedna vrlo, vrlo bitna gospodarska cjelina koja donosi iznimne prihode Republici Hrvatskoj. Uz tu gospodarsku cjelinu to je jedna jako, jako lijepa vrsta lova, sportske aktivnosti. A da nema lovaca, u šumi bi bilo puno više predatora. Tko bi brinuo o prehrani divljači zimi ili ljeti punio od suše prazna pojilišta? Sve to, kažu lovci, njihov je posao. A njih je sve više, barem na području Vukovarsko-srijemske županije, koja trenutno broji 70 lovačkih udruga, odnosno oko 2200 lovaca. Broj se rapidno povećava, najviše radi toga što je sada recimo lovački ispit 500 kuna u zadnjih dvije godine i tu je jako veliki odaziv u savezu. Prije je bilo nekih 60 polaganja, koliko znam, ovi su mi rekli savez, oko sad se već vrti brojka oko 150 po jednom polaganju, znači oko 300 novih lovaca svake godine izađe. Na poziv županije da educiraju djecu vrtićke i osnovnoškolske dobi odazvalo se 9 lovačkih udruga, a kao znak zahvalnosti za suradnju dobili su ploče koje će moći staviti na svoje lovačke domove. S ciljem kako bi svaki posjetitelj lovačkih domova mogli vidjeti da su oni zaista u skladu sa ovim projektom, odnosno da se druže sa djecom i da je lovački dom i prijatelj djece. Projekt se nastavlja i dalje, financiranje iz proračuna Vukovarsko-srijemske županije, u kojoj u budućem razdoblju očekuju da će se u projekt uključiti i djeca viših razreda osnovnih škola. Uskoro počinje uređenje dvorišta dječjeg vrtića Pčelica u Vinkovcima kojeg pohađa 80 mališana. Radit će se dio nove ograde. Ukupna vrijednost projekta je oko 30.000 eura. 60% novca osigurano je iz Središnjeg državnog ureda, a preostali dio iz gradskog proračuna. Uz energetsku obnovu koja je obavljena u ovom vrtiću 2018. godine, s uređenjem vanjskog dijela zaokruženi će biti svi radovi. Prije početka radova valjalo je sve još jednom obići i uvjeriti se da je vrijeme za start i početak radova. Ovaj objekt, dječji vrtić Pčelica, inače još 2018. je energetski obnovljen. Evo, očekujemo početak radova najkasnije evo, idući tjedan. A radit će se ograda i to ne cijela, već jedan dio. Zatvorit će se i neće se moći prolaziti. Prišli smo u izgradnji te ograde najprije zbog sigurnosti djece. Znači, to će sada ići čvrsta ograda s temeljima betonskim, zidana blokom i gore će imati serklažona i lubure. Znači, napravit će se da bude potpuno sigurna. Zatvorit ćemo znači, taj dio vrtića i ovaj dio ovdje, zatvorit ćemo da se ne može uopće prolaziti. Projekt je sufinanciran novcem iz Središnjeg državnog ureda koji svake godine raspisuje javni poziv za uređenje dječjih igrališta. Do sada je javni poziv bio raspisan za gradove, općine, to jest jedinice lokalne samouprave koje su nižeg stupnja razvijenosti. Ove godine se pružila prilika evo i gradu Vinkovcima da se prijavi iako je u višem stupnju razvoja. Što je dakako učinjeno kako bi se povukao novac i iskoristio kao u ovom slučaju za ono što je trenutačno prijeko potrebno, a to je izgradnja jednog dijela ograde. Ukupna vrijednost nešto više od 30.000 eura, dok je sufinanciranje nešto više od 60% iz Središnjeg državnog ureda, a ostalo ćemo evo iz gradskog proračuna namijeniti. Pčelicu trenutačno pohađa 80 mališana u 4 odgojne skupine. Iz godine u godinu broj djece
raste. Ove pedagoške godine upisano je 60 vrtićaraca više. Vjerujem zapravo da građani, da su roditelji zapravo svjesni i kvalitete smještaja u naše dječje vrtiće i upravo stoga i ta povećana potreba, naravno i suvremeni način života, zahtjeva je ovo smještaj djece. Budući da potrebe za smještaj u vrtićima ne prestaju, nužno je prići do gradnji, ali i izgradnji novog vrtića, što je i najavljeno. Uskoro će uslijediti već i početkom iduće godine dogradnja još dva objekta vrtića, jedan potpuno novi vrtić koji će biti evo i suvremeno opremljeni i koji će evo omogućiti svoj djeci, svim roditeljima smještaj u naše vrtiće. Iz Vinkovaca ćemo sa sljedećom temom do Vukovara. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava danas je u svom uredu u nastupni posjet primio veleposlanika Republike Iran. Na sastanku se je razgovaralo o mogućnostima gospodarske suradnje, a obje su strane izrazile želju za jačanjem prijateljskih veza. Novoimenovani veleposlanik Republike Iran u Hrvatskoj za svoj prvi nastupni posjet izabrao je grad Vukovar i to zato jer, kako je pojasnio, Iran u svojoj povijesti ima iskustvo građanskog rata, a Vukovar je simbol Domovinskog rata u Hrvatskoj, koju je zapravo Republika Iran među prvima priznala kao suverenu državu. Zapravo imam puno razloga jer Vukovar ima veliki značaj za Republiku Hrvatsku, a i susjećamo s tim gradom jer smo slične situacije i mi proživjeli u Domovinskom ratu. Iranski veleposlanik posjetio je nekoliko lokacija u gradu, memorijalna mjesta, ali i negdašnju gospodarsku uzdanicu grada na Dunavu, nakon čega ga je u svom uredu primio vukovarski gradonačelnik, s kojim je razgovarao nekoliko tema, a naglasak je bio na gospodarskoj suradnji. Razgovarali smo o različitim temama, dakle od onih povijesnih do budućnosti i moguće suradnje na gospodarskom planu. Zapravo posjet sam otpočeo sa tvornicom Borova i razmatrali smo mogućnosti za suradnju u gospodarskom smislu. A nakon ovog sastanka ćemo posjetiti farmaceutsku tvornicu da se vidi što bi se moglo učiniti u gospodarskom smislu. U planu mu je produbiti suradnju s Hrvatskom općenito. Ja sam preuzeo prije 2 mjeseca mandat i nadam se kako će on biti obogaćen boljom suradnjom sa Republikom Hrvatskom. A u planu je i uzvratni posjet vukovarskog izaslanstva Iranu. Pokušavamo dogovoriti suradnju i posjet jednom gradu u Iranu, slične povijesti i tradicije, to jest slične sudbine kao naše vukovarske. Početak suradnje označilo bi i eventualno potpisivanje povelje o prijateljstvu, zaključuje Penava. Iranski veleposlanik na koncu sastanka zahvalio je vukovarskom gradonačelniku i njegovim suradnicima na prijateljskom ozračju uz ponovljen poziv za daljnju suradnju. U nastavku donosimo najavu kulturnih zbivanja u gradu na Dunavu, koja su najavljena na medijskoj konferenciji u Hrvatskom domu koji novu sezonu započinje manifestacijom pod nazivom Dani smijeha. Manifestacija se održava uz potporu Ministarstva kulture i Vukovarsko-srijemske županije, a traje od 13. do 16. rujna. O programu više u nastavku. Hrvatski dom Vukovar i u narednom razdoblju otvara svoje vrata raznim kulturnim zbivanjima, a program u novoj sezoni predstavili su na najavnoj medijskoj konferenciji. U jesen nas čeka puno zanimljivih sadržaja i nadamo se da će naša publika uživati u onome što pripremamo. A sve skupa počinje Danima smijeha, manifestacijom koja se u Hrvatskom domu održava od 2016. godine i koja je iz godine u godinu biva sve više prepoznata od strane publike. I ove godine našoj publici ćemo u sklopu Dana smijeha koji traju od 13. do 16. rujna ponuditi nekoliko zanimljivih sadržaja. A na rasporedu su 4 predstave. Na otvaranju glumac Jan Kerekeš igra komediju Dobroveče, došao sam po vašu kćer. Sutra dan je predstava Beba, teatra Kerekeš. Kazalište Moruzgva dolazi s predstavom Tvorničke postavke, a na zatvaranju je predstava 4 poze, sretan svršetak. U okviru manifestacije 14. rujna u predvorju Hrvatskog doma bit će otvorena i izložba radova članova Hrvatskog društva karikaturista. Dolaze karikaturisti Milan Lekić-Leks,
Davor Trgovčević i Nikola Plečko, poznat kao Nik Titanik. Valja najaviti i dramski studio koji počinje raditi u subotu 9. rujna pod vodstvom Lidije Helaj, najavila je stručna suradnica Ana Njavro. Kako kaže, i dalje će se puno raditi s djecom. Učiti im različitim scenskim improvizacijama, vježbama govora, ponašanju na sceni i na taj način privući djecu u Hrvatski dom i naučiti ih još više o kazalištu. Na taj način odgajamo našu najmlađu publiku, privlačimo ih ovdje u Hrvatski dom, okupljamo kako bi i dalje njegovali kulturu i kazalište. A i srijeda je rezervirana za djecu. Naime, u programu Dječja srijeda gostuju predstave Tri praščića i Mačka u čizmama. 14. listopada publici će se predstaviti Zagrebačka filharmonija, a sutradan ansambl Sveti Blaž. Najavili su iz Hrvatskog doma i pozvali i male i velike Vukovarce da i ove sezone uživaju u zanimljivim kulturnim zbivanjima koje su za njih pripremili. I bilo je ovo sve u Dnevniku. Podsjećamo vas na vijesti koje su obilježile dan. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalističko istraživanje nad 36-godišnjim hrvatskim državljaninom osumnjičenim za gospodarski kriminal. Djeca s lovcima u prirodi naziv je projekta kojeg Vukovarsko-srijemska županija još od 2019. godine provodi u suradnji s lovačkim udrugama te školama i vrtićima, a danas su ponešto o divljim životinjama i aktivnostima koje lovci provode u prirodi naučila i djeca iz dječjeg vrtića Eden iz Vinkovaca. Uskoro počinje uređenje dvorišta dječjeg vrtića Pčelica kojeg pohađa 80-ak mališana. Radit će se dio nove ograde što je i završni dio uređenja vanjskog dijela nakon energetske obnove odrađene 2018. godine. Novoimenovani veleposlanik Republike Iran u Hrvatskoj za svoj prvi nastupni posjet izabrao je grad Vukovar. Posjetio je nekoliko lokacija u gradu, a sastao se i s vukovarskim gradonačelnikom u gradskoj upravi. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.